ekipu Trešnjevka Zagreb. Idemo pozdraviti ekipu Trešnjevke, pogotovo još iz razloga što su došli već u finale. Trešnjevka Zagreb. Sljedeća ekipa koja nam ulazi u dvoranu je ženski košarkaški klub Vodice. Idemo, idemo jači plesat za cure iz Vodica. A plesat iz ove male curice podvlada kodavca koje nose ove natpise. Treća ekipa koja nas stiže u dvoranu je ženski košarkaški klub Ragusa Dubrovnik. I evo, na kraju nam dolaze domaćini i organizatori ovog završnog turnira prvenstva Hrvatske za pretendentkinje ženski košarkaški klub Podravac Virje. Prije samog otvaranja imamo jednu ceremoniju ove naše regije. Regije Sjever, naš predsjednik ženskog, odnosno gospodin Zdravko Rupnik, predsjednik Košarkaškog saveza Koprivničko-križevačke županije, ovom prilikom će predati ekipi Podravca za osvojeno prvo mjesto pehare i medalje u kategorijama 15 i 17. Idemo jedan pešta, cure su bile prvakinje u kategoriji 17 i kategoriji 15. Kapetanica Elina Grmenčić. I sada slijedi pehar za prvo mjesto u kategoriji kadetkinja, a primičena kapetanica Dijana Bušić. Predaje predsjednik Košarkaškog saveza Koprivničko-križevačke županije, gospodin Zdravko Rupnik. I dobro, i sada idemo za poslom koje smo se ovdje okupili, odnosno postojili. Prvu riječ ćemo dati predsjedniku ženskog šarkaškog kluba i domaćemu organizatoru turnira, gospodinu Robertu Čilinu. Izvolite. Dobar dan svima. Ponajviše naravno igračicama i stručnicima i njihovim stoženima. Nadam se da ćemo biti dobar domaćin ova dva dana. Vjerujem da ste se ugodno smjestili, mi smo danas malo žalosti, evo što nismo prošli u finalnu utakmicu, ali to ništa ne znači, cure će sutra dati sve od sebe ponovno da zasiju najbolje sjaju. Osjećajte se kao što kuće, pitajte, veselite se, fotografirajte i razmijenite među sobom naravno kontakte, u istom ste hotelu i vidimo se i na nekom drugom turniru, siguran sam da ćemo na godinu se ponovno sretati. Hvala vam i uživajte. A još će nam se obratiti i ovaj turnir otvoriti predsjednik Županijske košarkaškog saveza Koprivničko-križevačke županije, gospodin Zdravko Rupnik. Izvolite. Ja želim svima dobar dan. Htio bih vam samo poručiti. Veselite se, opuštajte se, igrajte, imajte sportsku i fair borbu i neka pobjedi najbolji i time bi ovaj turnir otvorio. I još idemo se okrenuti na ovu stranu prema zastavi jer slijedi nam himna Republike Hrvatske.
koja nastupa u sljedećem sastavu. Kapetanic ekipe sa brojem 7, Ela Majstorović. Broj 5, Una Majstorović. 6, Martina Lončar. 8, Inda Čustović. 9, Tonka Jakšić. 10, Iva Tokić. 12, Daniela Đurić. 15, Mija Mirović. 16, Petra Božan. I sa brojem 18, Paula Lobaš. Trenerica Alma Majstorović, a pomoćna trenerica Cvetana Matić. Suci današnje utakmice su gospoda Matija Stangolija Koprivnica i David Bejnjak iz Varaždina. Opomoćenica Košarkaškog saveza Hrvatske, gospođa Dijana Kolarić iz Koprivnice. A sada ženski košarkaški klub Vodice. Kapetanica ekipe sa brojem 7, Katarina Vumić. Broj 4, Mika Golubović. 5, Manuela Ježina. 6, Gina Nikola Pirijak. 9, Marta Vinjac. 11, Ana Krvavica. Sa brojem 12, Tonka Pura. 13, Ana Buha. 14, Bruna Turđino. I sa brojem 15, Luigia Pražen. Trener gospodin Bore Vuković, a pomoć trener gospodin Igor Stegić. Iva Tokić, 12 Daniela Đurić i sa brojem 18 Paula Lobaš. Petorka Vodica sa brojem 5 Manuela Ježina, 6 Gina Nikola Pirijak, 11 Ana Krvavica, 13 Ana Buha i sa brojem 14 Bruna Turčino. Thank you.
tribuena. Ah!
Kostola Reška, broj 16, Petra Božan. Thank you.
službena kod Vodica i slaze sa brojem 7, Katarina Vulić i sa brojem 14, Bruna Kročino, a ušla se sa brojem 6, Nikolina Pirjak i sa brojem 13, Bruna Turčino. Kod Raguse ušla Iva Tokić sa brojem 10. Osobna greška, to je 6, Pirjak. Dva bacanja, umjesto Orović, Ela. Izmena Vodice, izigre sa brojem 11,
Krvavica, ali još sam gledam 7, Bumić. Dodatno bacanje, majstor Bumić, evo. Ela Majstorović, peti poen. Tri poena Ana Guha. Thank you.
Osobna greška broj 7, Majstorović, Ela. Dva vracanja Ježina. Ježina. Sedmi poen Ježina. Majstorović, Ela, deveti poen. Osobna greška, 12, Bura. Na liniju bacanja, Majstorović, Una. Una Majstorović.
Vumić. I završimo druga četvrtina, odnosno prvo polovrijeme druge polufinalne utakmice završnog prvenstva Hrvatske pred kadetkinja Vodice Ragusa Dubrovnik 22-32. Come on.
Jakšić. Osobna greška broj 18, Lobaš na liniji bacanja, Buha. Ana Buha. Lončar. Tokić. Time out, Vodice. Osobna greška, broj 6, Martina Lončar. Jakšić. Topić. Izmjena Vodice iz igre. Izmjena Vodice iz igre sa brojem 5 Ježina, a u igre sa brojem 6 Pirjak. Na liniji bacanja Turčino Bruna. Bruna Turčino, treći play. Osoba greška broj 9, Vinjac, Koš, Jakšić vrijedi, dodatno bacanje.
Ivanice iz igre. Iz igre sa brem 11 Ana Krvavica, a ušla je sa brem 7 Katarina Lumić. Izmena Vodice, iz igre sa brojem 14 Bruna Turčinov, a učiće sa brojem 12 Tonka Bura. Thank you.
iz igre Ela Majstorović, ali sa brojem 12 Danijela Đurić. Kod vodica je ušla igračica sa brojem 5 Ježina. Trica Tomka Jakšić, 17. poen. Osobna greška, broj 18, Lobaš. Slobodna bacanja, Ana Buha. Krvavica.
Lončar. Jakšič. Izmena Ragusa iz igre sa brem 12 Đurić, ali Đurić sa brem 8 Inda Čustović. Kod Vodica izašla sa brem 5 Ježina i sa brem 9 Viljac, a ušla sa brem 6 Piljak. I prvi put večera se brem 4 Nika Golubović. Osobna greška broj 6, Lončar, izmena Ragusa, iz igre sa brojem 9, Jakšić, a i sa brojem 16, Petra Božan. Kod Vodica ulaze sa brojem 5, Ježina i sa brojem 15, Luiđa Pražen. Golubović.
Osobna greška, broj 5, Ježina. Boža. Osobna greška broj 6, Loča. Izmena vodice iz igre sa brojem 11, Krvavica, a u igru sa brojem 13, Buha. Na liniji bacanje Ježina. Dvije izmene Ragusa, iz igre sa brojem 6 Lonča, umjesto nje sa brojem 15 Mija Mirović, izašla je i sa brojem 10 Ivan Tokić, a ušla sa brojem 7 Jeva Majstorović. Boža. Osobna greška broj 5, Una Majstorović. Osobna greška, broj 16, Boža. Peta osobna, izlazi vani, uči na kraju utakmice, 7 postignutih poena. A umjesto nje, sa brojem 18, Paolo Lobaš. Izmjena vodice, iz igre sa brojem 6, Pirjat, a u igre sa brojem 12, Tomka Bura. Osobna greška broj 4, Lubović.
Filo Majstorović, 18. poen. Trešnjevka, Ragusa, Dubrovnik.